Evo, edukacija i samo edukacija, poštovani gledatelji. Međutim, idemo mi na sljedeću reportažu koja će biti uvod za naš daljnji razgovor. Naime, Udruga gluhoslijepih Dodir organizirala je međunarodni skup o dostupnosti i pristupačnosti informacija i usluga gluhoslijepim i gluhim osobama. Na skupu je istaknuto kako je prevoditeljstvo prihvaćeno kao zanimanje u zapadnim zemljama te je i financirano od države, dok u našoj zemlji, kažu, takve podrške još nema. Bez pristupa informacijama i obrazovanju nema prave integracije gluhih i gluhoslijepih u društvo. Opće je poznata činjenica potvrđena na ovome skupu. A taj pristup mogu osigurati samo kvalitetno i sustavno obrazovani prevoditelji. U većini se zemalja prevoditelji školuju dulje od 2 godine. U Nizozemskoj, otkud dolazim, imamo diplomirane prevoditelje s 4-godišnjim studijem. Pitanje je što je dobra plaća. No mi od toga možemo živjeti i to nam je posao. Velike su razlike u Europi. Od nekih zemalja gdje to rade volonteri, do Italije i Švicarske gdje su plaćeni do 50 eura po satu. U Hrvatskoj su 4 gluhe srednjoškolke imale prevoditelje zaposlene putem projekata Udruge Dodir. Međutim, problem je u tome što to još uvijek ipak nije zakonski. Sve se ovisi o natječajima. Mi smo, na primjer, dobili odobrenje da prevodimo gluhim učenicama u školama, u srednjoj ekonomskoj i tako drugim. Međutim, osnovni je problem što smo se svake godine brinuli hoćemo li naći dostatna sredstva da možemo i dalje plaćati svog prevoditelja koji osigurava komunikaciju gluhoj učenici. Svi gluhi u Nizozemskoj imaju pravo na prevoditelja bez obzira na to što studiraju. Ili, kad trebaju na poslu ići na sastanak, također dobivaju prevoditelja. Dakle, u Hrvatskoj treba odrediti tko bi trebao sustavno obrazovati prevoditelje, za što bi, kao i za njihove plaće, novac trebala osigurati država. I nakon 15 godina truda imamo osjećaj da većina ljudi koji su odgovorni više gluhoslijepi nego mi sami. I danas upravo sam sretna što se potvrđuje stvari. Znači, treba zakonskim putem regulirati dostupnost informacija ne samo gluhima, nego nagluhima i gluhoslijepim osobama. Tarcej smatra kako je prvi korak prema osiguranju pristupa informacijama za gluhoslijepe priznavanje gluhosljepoće kao jedinstvenog oštećenja, što ni nakon 15 godina lobiranja te udruge u Hrvatskoj država još nije učinila. Svatko u Republici Hrvatskoj ima pravo i slobode, neovisno o njegovoj rasi, boji kože, spolu.